i radosnim srcem spominjemo se, draga braćo i sestre, 10. obljetnice otkako je Papa Benedikt XVI 18. lipnja 2008. godine utemeljio Đakovačko-osječku crkvenu pokrajinu, uzdigavši našu biskupiju na stupanj nadbiskupije i metropolitanskoga sjedišta. Istodobno je u zajedništvo nove Slavonsko-srijemske crkvene pokrajine s našom nadbiskupijom povezao mladu Požešku biskupiju i ponovno samostaljenu drevnu srijemsku biskupiju. Preuzvišeni gospodine, primite naše najsrdačnije izraze dobrodošlice, te vas molim da započete eukaristijsko slavlje. Eccellenza reverendissima, le esprimo i nostri più cordiali sentimenti del benvenuto e la prego di iniziare questa solenne celebrazione eucaristica. Cari fratelli delle chiese solenne e comunità ecclesiali, drago mi è što stvarno mogu slaviti ovu Eukaristiju u ovoj veličanstvenoj katedrali. Zahvaljujem ponajprije Đakovačko-osječkom nadbiskupu monsignoru Đuri Kraniću na lijepim riječima koje mi je uputio na početku slavlja. Čast mi je i radost svima vama, građanskim vlastima, predstavnicima pravoslavne crkve i reformirane crkve, te svim dragim vjernicima Slavonije i cijele Hrvatske prenijeti pozdrav i blagoslov Pape Hrvatsko-slavonske crkvene pokrajine.